Temperature postaju sve više, a bliže se i godišnji odmori. Mise nam često lutaju na primorske krajeve u kojima ćemo se kroz koji mjesec odmoriti s našim obiteljima i prijateljima. No prije no što odemo na more, malo primorskog ugođaja možemo unijeti u naš vrt pomoću kamenjara. Kamenjari postaju sve popularniji način uređenja vrtova prvenstveno zbog svoje praktičnosti, jer ne moraju zauzimati mnogo mjesta, a obogaćuju vrt svom biljnom raznolikošću i ljepotom. Oni mogu biti zgodno rješenje i za neki zabačeni kutak u vrtu gdje ne možemo ništa kvalitetnije posaditi. Nepravilnost je prvo pravilo u postavljanju kamenjara, a postoje i još neka. Pri planiranju našeg vrta neizostavan element je i sigurno kamenjara. Kod izvedbe, odnosno položaja same kamenjare, moramo paziti na to na kojoj strani svijeta, odnosno najbolje bi bilo, pošto se radi o kamenjari i o bilju koje je jako otporno na sunce, da je na južnom, jugozapadnom ili zapadnom dijelu naše parcele. Smještaj kamenjare ne bi smio biti ispod drveta zbog samog lišća ili u slučaju Crnogorice zbog kisele zemlje. Velika većina vrsta koje rastu u kamenjarima ne podnose sjenu, pa treba odmah eliminirati podizanje kamenjara u sjeni stabala. Po mogućnosti kamenjar je poželjno zaštititi od udara jakih vjetrova. Kamen koji ćemo postaviti trebao bi odgovarati našem podneblju, a njegova boja trebala bi biti neutralna, a ne egzotična koja bi odvraćala pogled sa samog biljnog dijela vrta. Njegov bi izgled zato trebao biti što prirodniji. U našem podneblju kamen nije nikakva rijetkost, stoga ga nalazimo u neograničenim količinama pri iskopu za temelje kuće ili kod drugih aktivnosti. Cilj je postići što prirodniji izgled, dobiti dojam da je taj kamen tu već desetljećima, a ne da smo ga postavili prije mjesec dana. Puna ljepota kamenjara neće se vidjeti odmah. Ona je za one strpljivije jer pravi izgled se vidi tek za 2 do 3 godine. Pri odabiru samog bilja u kamenjari moramo pripaziti na visinu i širinu biljaka koje ćemo u njima posaditi. Kod odabira bilja, naravno, za kamenjare ćemo uvijek staviti neke četinjače koje su relativno niskog rasta. Zatim trajnice koje se šire sa godinama, koje su inače kao sadnice vrlo male, ali moramo razmišljati o tome za 2 do 3 godine kako će biti njihova visina i širina. Ne smijemo pregusto saditi. Karakteristika biljnih vrsta koje nalazimo u kamenjarama jest da su sve vrlo skromnih zahtjeva, pa je održavanje olakšano. Stoga je ovo idealan odabir za one koji ne mogu ili ne žele odvajati previše vremena za njegovanje biljaka u vrtu. Što se tiče biljnog materijala, kao što sam i prije rekla, to su niske četinjače, kao što su mali pinus mugo, zatim mali uniperusi koji se šire, koji ne idu jako u zrak. Možemo dodati eventualno koji mali crveni ukrasni javor, lepezasti koji je niskoga rasta i svakako trajnice koje su vrlo otporne. Naravno, moramo znati njihovu visinu i širinu nakon 2 do 3 godine kako će izgledati, a možemo i ukombinirati neki lijepi mali zimzeleni grm kao što je niska božikovina ili neki cvjetni mali grm kao što su spiree, potentile. Uglavnom, moramo imati riječ stručnjaka ako nismo sigurni u odabiru samog biljnog materijala i položaja naše kamenjare. Osim navedenih, u kamenjare se savršeno uklapaju lavande kao i mini ruže. Vegetacija u kamenjarama bukti u proljeće, a u ljeti ona jenjava zbog ljetnih vrućina. Zbog toga moramo biti posebno pažljivi sa zalijevanjem, naročito kada biljke tek zasadimo, no već nakon 2 do 3 godine trebamo ih manje zalijevati. Nakon tog, s obzirom na to da su duboko ukorijenjene i imaju razvijen korijenov sistem, manje traže vodu. Tijekom velikih vrućina svake 2 do 3 večeri trebalo bi zaliti biljni materijal. U jeseni i zimi naše bilje, osim zimzelenih niskih ukrasnih četinjača kao i ostalih zimzelenih grmova, bit će golo i suho. Tijekom zimskih mjeseci trebalo bi zaštititi kamenjar od niskih temperatura i smrzavanja prozračnom tkaninom. Nakon zime, zbog isušivanja i smrzavanja, trajnice je potrebno orezati kako bi one na proljeće ljepše buknule i procvjetale. Ako kamenjar postavimo prema ovim pravilima, trebao bi nas uveseljavati tijekom cijele godine, a jednom kada nam dosadi, možemo malo razmjestiti kamenje te zasaditi novo bilje i dobit ćemo potpuno novi vrt. Zato je ovakva vrsta planiranja vrta idealna kako bismo mogli maksimalno uživati u našoj vrtnoj oazi.